Nije lako biti oporbeni zastupnik u Hrvatskoj i razmišljati o tome koje biste pitanje postavili na aktualcu. Dakle, to je, nema težeg. Dakle, ja se cijelo jutro sam u previranjima što bi pitao premijera. Dakle, svaki dan imamo novu aferu, ljudima to više izlazi na uši, jedini izlaz iz svega ovog. Dakle, ja nemam više uopće volje komentirati afere ili Plenkovićeve vlade, njegovih ministara, svega onoga što se događa. Dakle, imali smo situaciju i sada sa Zadarskim sveučilištem. Nedavno imamo ovu aferu Agrokor i sve što je DORH odradio i način na koji je odradio, tako da samo čekam, dakle, izbore i da hrvatski građani kažu svemu ovome dosta. Kako vidite uopće ovu vijest o gospođi Obljeni u toj cijeloj priči? Pa koliko sam vidio, bez natječaja dodijeljen novac koji se trošio bez ikakvog rezona, preplaćeni su bili svi ti troškovi, tako da odlučujem da se i po tom pitanju, da ove institucije koje ne znam imamo li, da poduzmu ono što je potrebno. Zapravo se uvijek podlože na kraju da uhićenja, pa i ova sad recentna, nemamo uhićenja dok ne krenu iz ureda europskog tužitelja. Imamo ili takvu situaciju, ili situaciju da imamo nepobitne dokaze, ili SMS prepisku ili nešto tako, ali čak ako se radi o Plenkovićevom najužem krugu, tada ni SMS prepiska gdje se namještaju poslovi nije dovoljna. Evo, Marko Milić, Katičić i ostali još uvijek nisu pozvani na obavijesni razgovor. Ja postavljam pitanje zašto.